Pokazat ću vam postupak pisanog dijeljenja dvoznamenkastog broja jednoznamenkastim kada na kraju imamo ostatak. 89 dijeljeno 3 jednako je. 8 desetica dijeljeno 3 je najviše 2. 2 puta 3 je 6. Nakon što smo množili, oduzimamo. 8 minus 6 je 2. 2 desetice su ostatak. Prepisujem 9 jedinica. 29 dijeljeno 3 je najviše 9. Množim 9 puta 3 je 27. Oduzimam. 9 minus 7 su 2 jedinice. 2 minus 2 je 0. Ostale su mi 2 jedinice. To se zove ostatak u dijeljenju. Ostatak. Sada ćemo vidjeti kad idemo provjeravati točnost ovoga zadatka. 29 puta 3. 3 puta 9 je 27. 3 puta 2 je 6 i 2 8. Imam 87, a treba mi biti 89. Što ću napraviti s ostatkom? Ostatak ću pribrojiti umnošku. Plus 2 jednako 89. Sada malo pogledajte ostatak. Ostatak je 2, a djelitelj je 3. 2 je manji od 3. Ovo dobro zapamtite. Ostatak uvijek mora biti manji od djelitelja. Ne smije biti ni jednak, mora biti manji. Idemo još jednom ovaj postupak kraće, bez tablice. 89 dijeljeno 3 jednako, 8 dijeljeno 3 je 2, 2 puta 3 je 6, 8 minus 6 je 2, prepisujem 9 jedinica, 29 dijeljeno 3 je 9, 9 puta 3 je 27 i 29 minus 27 je 2.